Zdravo ekipa i dobrodošli u još jedan kreativni video. Ovo ljeto sam odlučila da ću crtati svaki dan, tako da sam mnogo sretna zbog toga. A također sretna sam zato što sam pronašla neke zanimljive podmetače za čaše. Sa jedne strane imaju natpis, ali sa druge nemaju ništa, tako da sam odlučila da ću ih sve oslikati. A danas krećemo sa prvim, samo da vidim koji će to biti, pošto nisu svi isti. Za sovu ćemo izabrati najljepše drvce, a po meni je to ovo. Izgleda kao da je neko na ovom drvetu već nacrtao oko. Pošto ne mogu izbjeći ovu prirodnu šaru drveta, najbolje da joj se prilagodim. Tako da će to biti sovin kljunić. Malo ćemo joj skicirati glavicu i to crnim markerom direktno na drvetu, a ovdje će joj biti okice. Sove imaju zaista krupne oči. Glavica će joj biti ovdje. I zašto izgleda kao da sam nacrtala nekog medvjedića? To bi trebala biti sova. Ovdje je njeno tijelo, malene nožice i krilca. Prva boja koju ću danas iskoristiti bit će boja tena. Malkice pomiješana sa smeđom. Baš je interesantno slikati na drvetu, pošto drvo jednostavno upije i pojede vam svu boju. Nekad se zaista pitam zašto mi to treba u životu. Taman se naviknem slikati na papiru, a idući dan mi padne na pamet da koristim drvo, na kome sam potpuno zaboravila slikati. Ali mislim da to jeste poenta života, nekada izaći iz zone komfora i uskočiti u nešto novo, gdje baš i niste naučili plivati. Samo na taj način možemo rasti i razvijati se. A pošto ne mogu da dočekam, sad ću uzeti narandžastu boju i odmah obojati sovici kljunić i nožice. A sad mi treba čista smeđa boja sa kojom ću joj obojati krilca. Sigurno sam vam već pričala da je jednom sova bila na našem tavanu. Sestra i ja smo se mnogo uplašile pošto smo čule da nešto lupa. Pozvali smo tatu da vidi o čemu se radi. On je obukao svoje stare rukavice i iznio nam u rukama sovu. U isto vrijeme smo i vrištali i smijale se. Bile smo toliko srećne što smo imale tog čudnog posjetioca u kući. Da bih vam slikovito objasnila, to izgledalo nekako ovako. Ovako iznio iz kuće. Samo što je ovo moja čupava pernica, a ne sova. I ovo su moje čarape, a ne tatine ogromne rukavice sa kojima je uhvatio sovu. Ali iskreno voljela bih da ovo sovica da je izmazim. Zapravo u mojim očima ona izgledala veća od ovog jastučića. Tako da mi dan danas nije jasno da li je to bila neka džinovska sova ili sam ja bila toliko malena da mi se ona činila ogromno. Kako god, idemo dalje. Ali ovo je jedna priča koju nikad neću zaboraviti. Moram priznati da je jako čudan osjećaj kada vas sova pogleda svojim džinovskim očima. Iako kada smo joj prišle bliže, najviše nas je podsjećala na mačku. Tako da nam je bilo žao kada je tata odlučio da će iznijeti iz kuće i da nema igranja sa sovom. Ipak je ona divlja životinjica koja treba da živi u šumi. A da li ste znali da su sove simbol mudrosti? A ono po čemu su najpoznatije jeste njihov rad. Budući da mogu okrenuti glavu skroz naopako i gledati iza sebe. Zaista ne znam da li to još jedna životinja u šumi može. A ova moja liči na ježa i na pingvina. Tako da više nisam sigurna šta crtam. A pošto mi djeluje nekako tužno, morat ću joj dodati malo osmijeha. Da, kao što vidite, moguće je dodati osmijeh čak i životinjama. A najbolji način da im dodate osmijeh na lice jeste da kad odete u šumu ne bacate smeće i ukoliko neko smeće vidite da ga obavezno pokupite. Tako će naše životinjice uvijek biti srećne i zadovoljne. A kad su srećne one, srećni smo i mi. Kakav bi bio svijet bez životinja? Vjerovatno jako dosadan. Dodat ću i malo žute da naša sovica bude veselija. A sad ću je pustiti da se osuši, a ja ću oko nje dodati malo cvijeća. Ekipa, da li se neko od vas sjeća ovog zanimljivog privjeska? To su također sovice, ali ovdje sam ih oslikala na kamenu i jednostavno zalijepila na drvce, a sad ih slikam direktno na drvetu. O ne, umočila sam ruku u boje! Pokušat ću nacrtati ružu. Iako je malo čudna, sviđa mi se. Tako da ću ih dodati još nekoliko. A sad je na redu nebo. Pošto mi je ovo pretamna plava boja, prvo ću je dobro razvodniti, a onda ću joj dodati malo bijeli. Moja sovica je sve slađa i slađa, a voda u mojoj čaši je sve prljavija, tako da ću uskoro morati skoknuti da je promijenim. A sad malo bijeli, koja će sve upotpuniti. Pogledajte ovo, ona će napraviti maleckice oblačiće.
tako da ćemo imati vedar dan umjesto oblačnog. Odlučila sam bijelom obojati sovu i dodati joj još puno šara. Želim joj nacrtati manji kljunić. Ono što je super kod drveta jeste što možemo mijenjati sve ukoliko nam se ne sviđa. Odmah ću skoknuti na detaljisanje crnom, dok čekam da se sve ostalo osuši. Ne znam da li ste znali da sam počela sakupljati crne tanke markere, tako da ih imam punu čašu. Ali najgore kada mi treba neki markerčić što 3 sata tražim i nisam sigurna sa kojim želim podebljati crtež. Ali budući da imam od najtanjeg do najdebljeg, uvijek mi ta potraga završi uspješno. Tako da ako volite crtati, precrtavati i raditi sve kao ja, najbolje je da i vi počnete sa sakupljanjem crnih markerčića. A mi idemo dalje. Ne mogu da odolim da odmah ne podebljam ove simpatične trepavice. Samo se pitam zašto moja sova još uvijek liči na ježurka. Došlo je vrijeme da je učinim čupkavom, što ću učiniti tankom četkicom i sa malo smeđe boje. Moja sova mora dobiti svoje papirje kako bi bila savršena. Dodat ću joj čak i obrve, iako nisam sigurna da li ih ima. I još malo detaljčića i uskoro smo završili. Ovaj put dodat ću malo veselije boje i malo travčica okolo. Također nedostaje mi žuta. Sa njom ću nacrtati cvjetiće svuda okolo. To mogu biti maslačci. A da vidimo šta će biti kada svojoj sovi dodam malo svjetlije oči, odnosno gliterčiće u sredini. Ovako mi se još više sviđa. Izgleda baš mistično, kao da joj oči sijaju, zar ne? Crne zjenice, da ipak ne izgleda strašno. I ekipa, mislim da je naše sovuljasto stvorenje gotovo. Šta mislite, kako vam se čini? Ne znam da li ste primijetili, ali nedostaje još jedan detalj, a to je frizurica. Moramo dodati malo detaljčića u ovu čupkavu kosu. I to bijelom bojom. I još malo perja. I mislim da tek sad mogu reći da sam zadovoljna sličicom. Da li biste voljeli imati ovakav podmetač za čaše? Ovdje mi nedostaje samo jedan konopac da je mogu okačiti, kao i ovu. No zapravo imam ekipu sova, mogu ih okačiti zajedno. Nisam ni znala koliko volim sove dok nisam gledala naše stare videe. Da li se sjećate da sam cijelu dječju sobu oslikala u maletske ptičice, od kojih je većina bila sova naravno. Ako vam se sviđa ovaj moj podmetač ili sličica za zid, također ga i vi možete rekreirati. A sovu možete obojati svojim omiljenim bojama i naravno pored nje možete oslikati svoje omiljeno cvijeće. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga, subscribeujte se na naš kanal, a mi se družimo u nekom od idućih videa. Zdravo ekipa!